udruga Connect IT osnovana je od strane brodskih informatičkih poduzeća sa svrhom razvoja informatičkog sektora u Slavonskom Brodu, znači nekakve informatičke industrije. Sama udruga radi različite stvari, a inače smo prepoznatljivi po radu sa djecom, odnosno radu na programiranju i robotici sa najmlađima. Kada smo počeli raditi, počeli smo sa nekih 10-ak volontera, radili smo sa 50-ak djece, a i danas okupljamo tih 10-ak volontera koji kroz 16-17 različitih radionica educiraju negdje između 60 do 80 djece, ovisno o dobi godine. Ono što je naš cilj je da u stvari djecu uvedemo u taj svijet informatike i robotike, da ih upoznamo sa mogućnostima koje taj svijet pruža, a ono što djeca mogu dati, to je, djeca su korisnici svega toga, znači djeca su korisnici mobilnih aplikacija, mobitela, igrica, računala, raznih uređaja i kako oko nas postoje razni uređaji tipa mikrovalna, mobitel i sve to koje su neka druga djeca nekad davno zamislila u svojoj glavi i onda su kroz svoj život i radni vijek to nešto što su zamislili kao djeca pretvorili u stvarni uređaj koji mi danas koristimo. Tako i ova naša današnja djeca trebaju znati o tim tehnologijama dovoljno da im može pasti na pamet neka ideja koja njima olakšava život danas, a da u budućnosti to postane jedan proizvod ili nešto što će i drugim ljudima pomoći. I to je ono što mi pokušavamo stvari toj djeci dati slobodu i način razmišljanja gdje oni razmišljaju, ok, kako da ja sebi olakšam posao, kako da nešto što ja želim napraviti da bude automatizirano, da bude robotski odrađeno i tako nekako. Znači u samom početku rada udruge Connect IT veliki vjetar u leđa nam je dala udruga IRIM iz Zagreba. Institut za razvoj inovativnosti mladih donirao je veliku količinu opreme nizu škola diljem Hrvatske, pa tako su stigli prvi M-botovi, dakle ovi mali robotići koji se ovdje voza u osmicu. I zapravo to je bila nekakva osnova za prve masovne radionice za djecu nižih uzrasta. Imali smo jako velik broj djece i to je zapravo bio jedan poticaj da krenemo u što veći i što širi broj radionica. Dakle, dobili smo iz donacije, mislim, 10-ak ovih M-bot robota, uključili smo se u Creation Makers ligu u kojoj danas sudjeluje, mislim, preko 600 škola u Hrvatskoj i okolnim državama, dakle Bosna i Hercegovina, Srbija i Kosovo. Što se tiče naših radionica za djecu, najbrojnija, odnosno favorit radionica je zasigurno M-bot robotika. Znači, djeca praktički od 1. do 8. razreda sudjeluju na radionici i zapravo su nam interes pokazivali i za vrijeme prijava, a i nakon toga kad su radionice započele, tako da smo čak morali još jednu radionicu uključiti na kraju krajeva. Mislim da je djeci onako jako zanimljivo i da su motivirani zbog toga što pišu program i odmah mogu vidjeti kako se taj njihov program manifestira na tim malim plavim robotima. Nakon M-bot robotike bi možda došlo tu programiranje u Scratchu. Scratch je onako pristupačan programski jezik za upravo osnovnoškolce gdje oni zapravo slažu blokove koji su onako šareni i također im omogućava da zapravo vrlo brzo vide kako se taj njihov program manifestira, odmah vide nekako rezultate svoga rada. Osim toga i Lego robotika je kod nas imala dosta velikog odaziva. Ona je nešto kompleksnija radionica, ali bez obzira na to, djeca su se jako dobro snalazila. I kreativno crtanje, recimo, još jedna radionica s kojom smo započeli nedavno. Znači, kroz radionice kreativnog crtanja smo djecu naučili da postanu pravi mali umjetnici. Znači, crtali su svakojake likove iz igrica, najdraže likove iz satića i tako mi se cijeli taj svijet svidio. I jednog dana, jedne subote, sam došao na radionicu M-bot robotike i tamo je bio mladen koji je predavao djeci i to je jedno dijete diglo ruku i upitalo me hoće li on ikad raditi od igrice? Rekao, zašto ne? Silila mi je ideja, zašto ne bi cijeli taj svijet, cijeli taj game development približili malo djecu. Nikovu svakodnevnicu malo učinili zanimljivijom. Robote koje koristimo
Imamo različite vrste robota, one najpopularnije su nam M-Bot roboti. To su mali robotići koji u principu rade jednostavne zadatke, praćenje crte, prepoznaju nekakvu boju, rade razne aktivnosti, skreću, voze se svijetle, sviraju, obavljaju razne zadatke. Također radimo sa drugim vrstama robota, od koji je recimo neki koji su prepoznatljiviji, to su Lego roboti, gdje se natječemo na natjecanjima First Lego League i ti roboti također dobiju nekakve zadatke tipa da pomaknu nekakve dijelove, da sklope nešto, da rastave nešto i tako. I djeca znači uče kako sastaviti te robote, kako ih dizajnirati i kako ih programirati da odrade to nešto. Najzabavnije mi je raditi na radionicama, raditi, programirati, upravljati sa robotima i volim sve radionice. Volim recimo upalim robota, recimo ovdje uključim i kliknem na connect, idem tu i onda moramo prenijeti sve to na robota. U Connected sam krenio prije 4 godine. Sasvim slučajno sam saznao za radionice, to je bila jedna priča moje mame i njezine prijateljice dok su sjedili na kavi. Ja sam slučajno prisluškivao, bio sam nešto tražio u frižderu, a pošto su sjedili na obližnoj terasi, ja sam čuo priču o robotima, a mene ko malog su ih zanimali roboti, tehnologije i slične stvari. Čuo sam priču da će djeca preko tableta voziti robote. Mene je to toliko dojmilo da sam ja to trebao prvo vidjeti. Mene je to zanimalo i ja sam odlučio pronaći. Cijelu noć sam tražio po laptopu gdje da se ja to prijavim. Na kraju kad smo otkrili gdje su prijave preko mamine prijateljice i slično, onda sam se u biti prijavio, došao na radionicu, to mi je bilo wow, prva radionica. Došao sam ovdje i prva godina je bila po meni iznimno uspješna za mene i zadovoljavajuća, gdje sam naučio prve korake u robotici. Kasnije sam se razvio još u svim ostalim područjima, trenutno sam, koliko znam, u možda čak svim kategorijama Connected udruge. Ako nisam mentor, onda sam bar neki gledatelj sa strane koji snima za naše društvene mreže. Tako sam pokrenuo i svoj prvi projekt koji biti započeo na otoku Pašman. Ja sam biti rekao, pa čuj, ajde, ja ću mene sljedeće ljeto robote, ajmo napraviti tu na plaži, idemo krenuti, djeca malo voze, napravit ćemo nekako natjecanje i sajam, prezentirati šta ja to radim, to je bila odlična ideja. I odmah na godinu smo mi to u biti napravili, realizirali ideju, gdje su me došli podržati, znači svi koji su me poznali i svi koji su slučajno zatekli. To nije bilo toliko kvalitetno, ali sa svojih 11 godina koliko sam to uspio napraviti, to je po meni bilo dosta zadovoljavajuće. Kasnije sam znači sljedeće ljeto sam digao to za još višu stepenicu, kao i prošle ljeto 2018. godine, znači održano su 3 sajma za redom. Zadnji sajam je totalno obilježio, prošlo je jako puno turista, znači preko njih 300, kroz cijeli sajam, cijeli program. Sam program podržala je općina Pašman. Natjecanje koje nas je obilježilo, to je Croatian Makers Liga, gdje je najviše natjecatelja prolazi, između 30-40 natjecatelja, odnosno djece prolazi kroz razne edukacije, natječu se u toj ligi. Tu smo ostvarili dosta dobre uspjehe, bili smo jedne godine 3. na razini Hrvatske, bili smo jedne godine naš polaznik Lovro bio je 1. i tako. A osim toga, znači, natječemo se u logo natjecanju koje organizira Hrvatski informatički savez, natječemo se u First Lego League, natječemo se u Hrvatskoj robotičkoj ligi gdje u sklopu CoSpace natjecanja, CoSpace robotike ostvarili smo drugo mjesto u Hrvatskoj, što je bio naš u stvari i najveći uspjeh. Također prijavljaju se na razne natječaje, pa je tako naš kolega, mentor Hrvoje Ćosić sa svojom ekipom 3 puta, mislim, osvojio prvo mjesto u kreativnim rješenjima kako su vezani uz ekologiju, uštedu energije i tako. Oformili smo jednu malu ekipu za Arduino radionice, još smo uvijek na nekim počecima, ali lagano krećemo naprijed. Već smo se uključili u jedan projekt
koji je IRIM organizirao u suradnji sa T-Comom, dakle jedan natječaj u kojem je svaka ekipa trebala osmisliti nekakav proizvod kojim bi da li napredio nekako područje ili nešto slično. Mi smo se odlučili za jedan problem koji nas muči ovdje u gradu već nekoliko godina, to je problem sa kvalitetom zraka i odlučili smo izraditi jednu meteorološku mjernu postaju koja će uz standardne parametre, dakle temperatura, tlak, vlažnost zraka i slično, mjeriti nekakve parametre koje se tiču kvalitete zraka, odnosno koncentracije štetnih plinova u zraku. Pošto mi ovdje u Slavonskom Brodu, kao što svi dobro znamo, imamo problem sa čistim zrakom i rafinerijom, odlučili smo djecu uključiti u cijeli taj projekt, ajmo reći, obrane našeg zraka. I odlučili smo napraviti jednu zanimljivu interaktivnu igricu u kojoj bi djeca sudjelovala. Naime, igrica se radi o tome da će top koji se nalazi u našoj tvrđavi pucati u oblake rafinerije. I djeca će crtati nekakve objekte koji će se nalaziti u toj igrici, te zajedno sa svojim prijateljima osvajati bodove u toj igrici i pobjeđivati zagrebni zrak. Cilj naše udruge je da promovira informatičke tehnologije u društvu, da naše društvo prepozna značaj i važnost tih tehnologija, značaj obrazovanja na području tih tehnologija kako bi naša djeca bila ne samo korisnici tih tehnologija, mobitela, robota, uređaja, kompjutera, nego da budu da stvaraju nove tehnologije kako bi se sa svoje strane zabavili, a ujedno i osigurali svoj život. Da bude kvalitetan i dobar. Mi kao udruga ćemo pokušati u buduće staviti naglasak na radu sa najtalentiranijom djecom i pokušat ćemo ih naučiti i obrazovati da se pripreme za natjecanja kako na razini Hrvatske, tako i šire. Pa znači nekakva inovativnost koju bi ja rekao koju sam dobio, to sam stekao u udruzi, znači kroz godine, kroz razne i silne projekte, od IRIM udruge, ostalih silnih natječaja i slično, onda sam odlučio se prijaviti na jedno, ajmo reći, natjecanje ili natječaj gdje će biti okupljeni svi mladi inovatori iz Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine i znači Brodsko-posavske županije. Na tom nekom 7-dnevnom kampu na koji sam bio pozvan, predstavljao sam svoj nekakav proizvod, pametni koš za smeće i takav cijeli sustav koji sam htio izraditi. Naravno, u mojim godinama ja sam uspio samo izraditi prototip jednog od dijela sustava, znači to je sami taj koš, pametni koš za smeće. U biti riječ je o jednom cijelom složenom sustavu koji smanjuje korištenje fosilnih goriva. To se radi uz pomoć sunčeve energije, znači obnovljivi izvori energije i tu je znači niz novih mogućnosti unutar samog cijelog sustava. Pa činjenica je da naš kompletan obrazovni sustav, ne samo osnovnoškolski, srednjoškolski, nego i visokoškolski obrazovni sustav ne prati potrebe društva. Jednostavno dijete ili mladi čovjek koji izlazi sa fakulteta, on nije spreman doći, sjesti na radno mjesto i početi raditi, biti programer. Jednostavno postoji odvojenost obrazovnog sustava od stvarnog svijeta, od realnog sektora i to je nešto što treba promijeniti. Učitelji koji rade u školama, posebno u osnovnoj školi, moraju prepoznati mlade ljude koji imaju znanja i sposobnosti i treba im osigurati, znači oni sami se moraju educirati, moraju konstantno raditi na sebe, oni su obrazovni sektor. Oni ne mogu zapeti sa znanjima iz 1986. godine, moraju se priključiti 2019. godini, naučiti znanja i vrijednosti koje vrijede u 2019. godini i prenositi to djeci. To je jedan mali problem, nije mali problem, to je jedan veliki problem u stvari našeg društva i to je nešto što mi radeći sa djecom, promovirajući se kroz društvene mreže sa tim novim znanjima i spoznajama, vršimo pritisak na taj obrazovni sustav i kroz djecu i kroz roditelje koji traže sad škole da oni u svoje programe uključe te neke nove i drugačije načine učenja. Mislim da je to nešto što je
što smo mi donijeli, mi i sve udruge koje slično rade u Hrvatskoj, donijeli smo taj pritisak na obrazovni sustav da se prilagodi, da se adaptira potrebama stvarnog društva.